Lijep pozdrav svima. Eto nas opet sa jednom novom pjesmicom. Za današnji rad potrebna vam je vaša čitanka, Sunčani dani 3, i također vas molim da pripremite obične olovke, gumice i vašu učeničku bilježnicu. Prije početka rada imam za vas nekoliko pitanja. Što je za tebe majka i znaš li kada obilježavamo Majčin dan? Majčin dan obilježava se u svibnju, točnije druge nedjelje u svibnju. To je blagdan u čast svih majki. Znači, taj dan je posvećen majkama. Odajemo im zahvalnost za svu ljubav i pažnju koje nam pružaju. Pa eto, stoga kad vam netko spomene riječ majka, pomislite na svoju mamu ili općenito na bilo čiju mamu, u vama se obično pobude nježni osjećaj poput ljubavi i brige i pažnje. E pa mi ćemo, kako bismo obilježili taj dan u čast vašim mamama i svim mamama, ne samo mamama, nego možemo i bakama, sestrama, svima koji se brinu o vama, pročitati jednu lijepu pjesmicu koja se zove Moja majka. Pjesmica se nalazi na strani 97 i napisao ju je Tim Kolubić. Pa ajmo ju sad pročitati. Ti si sunce i čista ljepota na putu moga života. S tobom u srcu sve muke i boli podnosio sam lako. Kada mi bijaše najteže, misleći na tebe, nisam plakao. Sunce moje, često govorila si meni. Sada tvoje sunce blista mi u zijeni. Od ljubavi tople sagradila si zame nevidljivi san. I mrkla noć u njemu sunčan je dan. Sjećanje na tebe u dubinu moje duše sve dublje tone. Al tvoje riječi i dalje kao pjesme ljubavi tiho zvone. Po moru života moj brod sada mirno brodi. U luku vječnosti tvojega svjetlo sigurno vodi. Eto, pjesma je jako lijepa. Pjesnik ju je napisao u čast svojoj majci, koja mu je bila podrška u mnogim teškim trenucima tijekom njegovog života. Njegove majke nema više, znači ona je umrla, međutim riječi i podrška koje mu je majka davala za svog života i dalje prate pjesnika kroz život i pomažu. Pjesmu naravno možete još nekoliko puta poslušati, možete naravno i sami pročitati, a sad idemo odgovoriti na pitanja koja se nalaze na idućim stranicama. Prvo pitanje, napiši što je tema ove pjesme, to ćete lako znati, sam naziv je zapravo i tema pjesme, znači tema ove pjesme je majka ili pjesnikova majka, napišite kako želite. Napiši što tvoja mama tebi govori, kako te zove. Eto, to morate svatko napisati za sebe, svatko od vas ima svoje razgovore sa svojom majkom i svoj razgovor sa svojom majkom, pa eto, napišite jedan ili dva izraza naziva kako vas vaša mama naziva. Zatim napiši kako majka pokazuje svoju ljubav i brigu. Isto tako svatko znači napiše svoj odgovor, jedan postupak ili više postupaka kojima vaša majka pokazuje vašu ljubav i svoju ljubav i brigu prema vama. Sljedeće pitanje, što za pjesnika znači majka? Pročitaj u prvoj kitici pa napiši odgovor. Ja ću se sad vratiti na pjesmicu, pročitat ću prvu kiticu i pronaći ćemo zajedno odgovor. Ti si sunce i čista ljepota na putu moga života. Pa eto, sad možemo lako odgovoriti na pitanje. Znači, što za pjesnika znači majka? On majku uspoređuje sa suncem i sa čistom ljepotom. Znači, općenito kad za nekog kažemo da je naše sunce, znači to je nešto što nas osvjetljava,
što nas usrećuje ili nam čak, budući da pruža svjetlo, nam pokazuje put u trenucima kad nam je teško. Iduće pitanje. Što je pjesniku pomoglo da podnese sve boli u životu? Pročitaj u drugoj kitici. Idemo sad pronaći drugu kiticu. S tobom u srcu, sve muke i boli, podnosio sam lako. Kad mi biješe najteže, misleći na tebe, nisam plakao. Znači, pjesniku zapravo je misao na majku pomoglo da sve boli u životu i sve teške situacije proživi i preživi. Iduće pitanje, koji se majčinih riječi sjeća pjesnik? Pročitaj u trećoj kitici pa reci odgovor. Sunce moje, često govorila se meni, sada tvoje sunce blista mi u sjeni. Eto, opet imamo, kao što je bilo u prvoj kitici, majka je govorila pjesniku, svom sinu, da je on njezino sunce. Eto, znači vi imate zapravo u tim pitanjima, u svakom pitanju napomenu da pročitate određenu kiticu i da onda pronađete odgovor i upišete ga. Pa ćete sad sami, znači, pročitati četvrtu kiticu i pitanje riješiti, isto tako sa petom i isto tako sa šestom kiticom. Na strani 99 imate zadatak pročitati glasno pjesmu i otkriti koji se stihovi rimuju. Mi smo naučili da je rima glasovno podudaranje riječi na kraju stihova i to vam je navedena jedna rima, ljepota života. Vi ćete pročitati pjesmu i pronaći neke druge rime. Evo, ja ću vam pomoći. Evo, ja sam našla recimo rimu, ajmo uzeti petu kiticu, tone zvone. Eto, a vi pronađite, znači, u svakoj kitici još rime kojih ima, ako ih ima, i prepišite ih u čitanku na strani 99. Nakon toga imate zadatak, odaberi 2 stiha kojima želiš izraziti ljubav prema majci i prepišite stihove. Odaberite se 2 stiha iz pjesmice koja su vas se najviše dojmila i koji su vam se najviše svidjeli i prepišite ih tu. I na kraju imate jedan mali stripić i oblačić koji se nalazi iznad djevojčice. Vi ste naravno svi dječaci, ali nema veze. Napišite riječi zahvale svojoj majci, baki ili sestri. Znači nešto na čemu ste zahvalni, napišite u taj oblačić. Nadam se da vam se svidjela priča i osim što ste riješili te zadatke u čitanci, imate još nešto napisati u bilježnicu. Kao uvijek kad obrađujemo pjesmicu, upišete datum, ime pisca, ime pjesme, temu pjesme i najljepšu kiticu koja vam se svidjela možete prepisati također u bilježnicu, a možete i nacrtati neki motiv iz pjesme ako vam se sviđa. Za vas imam još jedan zadatak. Znači, kad ste sve to riješili, idući zadatak vam je pokloniti svojoj majci nešto za majčin dan. To može biti cvijet, može biti čokolada, a možete samo i reći da ju volite. Jer te dobro poznate riječi će rastopiti srce svake majke i prenijeti joj svu zahvalnost i svu ljubav koju vi osjećate za nju. I naravno nemojte zaboraviti da se mama moramo osjetiti svaki dan. I svaki dan im pokazivati zahvalnost i ljubav, a ne samo na majčin dan. Pa eto, nadam se da ste uživali čitajući ovu pjesmicu i rješavajući zadatke, a mi se vidimo i čujemo uskoro sa novim zadacima. Lijep pozdrav svima!